ministricu graditeljstva, gospođu Mrak-Taritaš. Poštovana gospođo ministrice, prošlo je 18 godina od kad je Hrvatski sabor ratificirao Konvenciju o zaštiti ljudskih prava i sloboda, međutim još do dana današnjega nije to primijenjeno u ovom društvu jer se u kontinuitetu krše prava jedne kategorije ljudi i to prvenstveno vlasnika privatnih stanova u koje su odlukom komunističkog ondašnjeg režima useljeni zaštićeni najmoprimci, a vlasnicima je po sili zakona nametnuta obveza da s njima sklope ugovore o najmu na neodređeno vrijeme sa zaštićenom najamninom koja iznosi 2,70 kuna. Dakle, narušena su njihova vlasnička prava, pravo na posjed, pravo na zarađivanje od vlastite imovine, pravo na mogućnost otkazivanja ugovora o najmu, uslijed čega vlasnici zbog zaštite svojih prava ustaju tužbama pred Europskim sudom za zaštitu ljudskih prava. U tim tužbama uspijeva i zadnja presuda je donesena i postala je pravomoćna u listopadu 2014. godine po kojoj je vlasnik dobio zadovoljštvenu, a teret ide na teret proračuna Republike Hrvatske. U toj presudi između ostalog je navedeno da je u hrvatskom zakonodavstvu ugrađen čitav niz mehanizama za zaštitu kategorije zaštićenih najmoprimaca, a nasuprot tome nametnut je vlasnicima prekomjerni teret i nema nikakvog mehanizma za zaštitu njihova vlasništva, što je izravno kršenje članka 1 protokola konvencije. Pa ja vas pitam da li ova vlada i vi kao nositelj izrade nacrta izmjene i dopune zakona o najmu stanova zaista namjeravate staviti izmjene tog zakona u saborsku proceduru i da li namjeravate sugestije iz presude unijeti u te izmjene? Ukoliko ne namjeravate, znači li to da ova vlada podržava izgradnju demokratskog društva koje se temelji na komunističkoj otimačini? Kolegice Bečić, vrijeme. Na pitanje će odgovoriti ministrica Anka Mrak-Taritaš. Izvolite. Hvala lijepo, poštovani gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovana zastupnice. Dakle, riječ je o zakonu o najmu stanova, riječ je o jednom zakonu koji je ova vlada, čim je stupila na svoju dužnost, 2011. odnosno tokom 2012. napravila prijedlog izmjene i dopune zakona. U 2013. smo imali dvije javne rasprave u trajanju od mjesec dana. Imali smo nekoliko sastanaka što s vlasnicima, što sa zaštićenim najmoprimcima. Jednako tako smo nakon te dvije javne rasprave u kojim je bilo jako puno primjedbi konzultirali i međunarodne stručnjake na tu temu. Iza toga smo učinili u 2014. javni poziv u trajanju od 2 puta po mjesec dana u medijima da nam se jave zaštićeni najmoprimci, odnosno vlasnici, da točno možemo utvrditi o kojem broju stanova je riječ, da možemo vidjeti financijske okvire i financijski okvir sve te akcije, odnosno posljedice izmjene i dopune zakona. Presuda je postala pravomoćna, presudu smo analizirali i elemente presude imamo obvezu ugraditi u naše zakonodavstvo i kao što možete vidjeti u prijedlogu koji je i na web stranicama ministarstva i koji smo uputili dalje, u prvoj polovici ove godine, dakle 2015. mi ćemo, nakon što obavimo ponovno javnu raspravu u trajanju od mjesec dana, jer je vrlo osjetljiva problematika, ići u prvo čitanje, odnosno prema vladi i onda u prvo čitanje u Hrvatski sabor s tim zakonom. Hvala lijepo. Hvala. Komentar. Izvolite, kolegice Bečić. Mikrofon, ministrice. Zahvaljujem se ministrice na danom odgovoru s kojim sam u načelu zadovoljna i ja sam duboko uvjerena da će ova vlada okončati tu hrvatsku sramotu, jer između ostaloga napomenula bih da je u toj presudi navedeno da se krše i ustavna načela Republike Hrvatske, jer Ustav garantira vlasništvo, a ukoliko je vlasništvo nekom ograničeno, onda je dužnost zakonodavca da zakonom ugradi obeštećenje u tržišnoj vrijednosti, a tržišna vrijednost tog najma bi bila 25 puta
puta veća od trenutnog. Dakle, ne 2,70 kuna, nego 65 kuna prema presudi Europskog suda. Nadalje, ako postoji politička volja da se taj problem riješi, riješiti se može vrlo jednostavno i to na način da se vlasnicima omogući posjed njihova vlasništva, a zaštićenim najmoprimcima da se osiguraju adekvatni zamjenski stanovi i da im se omogući da ih otkupe po istim uvjetima kao što su otkupljivali svi građani Republike Hrvatske stanove na kojima su postojala stanarska prava. Sredstva za to su osigurana jer primjera radi, bila sam predsjednica Splitskog gradskog vijeća pa znam podatak točan, od 1992. do 2009. grad Split je uprihodovao od prodaje stanova 223 miliona kuna, a od 2009. do 2022. uprihodovat će još 25 miliona eura. Dakle, sredstva postoje, treba postojati politička volja. Ja sam uvjerena da će ova vlada imati hrabrosti da tu hrvatsku sramotu konačno okonča. Hvala lijepa. Molim pisani odgovor. Hvala i vama. Mikrofon vas molim, kolegice. Hvala. Sljedeći je na redu za pitanje.